Pozdrav! Danas ćemo razgovarati o stanovništvu Republike Hrvatske. Republika Hrvatska naziva se domovinom Hrvata jer u njoj živi najveći broj Hrvata. I stoga što je ona jedina država u svijetu u kojoj većinu čine Hrvati. U Hrvatskoj žive i pripadnici drugih naroda kojima je Hrvatska također domovina. Hrvati su uglavnom rimokatolici, a u našoj domovini većina stanovništva koristi pismo latinicu, što je i službeno pismo. Od ostalih naroda najviše ima Srba, a znatno manje Bošnjaka i Muslimana. Te ima Talijana, Mađara, Albanaca, Slovenaca, Čeha i drugih nacionalnih manjina. Srbi uglavnom su pravoslavne vjere, te koriste pismo ćirilicu. Ostale vjere, osim rimokatoličke i pravoslavne, imamo i Bošnjake koje su muslimanske vjere. Raspodjela stanovništva na grafičkom prikazu je prikazano ovako. Hrvati dakle čine većinu, te imamo ostalih nacionalnih manjina. To možemo vidjeti i na karti. Idemo samo sada ponoviti to sve. U Hrvatskoj ima otprilike 4 milijuna stanovnika. Hrvati su većinski narod, a nacionalne manjine su Srbi, Bošnjaci, Mađari, Talijani, Slovenci, Česi, Albanci i druge. Imamo i različitih vjera. Rimokatolička najviše su dakle Hrvati, Mađari, Slovenci i drugi. Pravoslavna Srbi i drugi. I islamska, muslimanska, Bošnjaci, Albanci. Od jezika koje se koriste su hrvatski, srpski, mađarski, talijanski, slovenski, češki i drugi. Službeni jezik u Hrvatskoj je hrvatski jezik, a pismo latinično. Srbi još koriste ćirilicu, te se njihova abeceda naziva azbuka. U Hrvatskoj svi narodi i pripadnici različitih vjeroispovijesti imaju jednaka prava i dužnosti. Njeguju svoje narodne običaje u kulturno-umjetničkim društvima. Hvala i pozdrav!